svima na dolasku i što ćete ove naše programe koje smo pripremili za 12. zagrebački mjesec prenijeti javnostima i nadamo se, kao što je i Antonija uvodno rekla, da ćemo ove godine uživati u zagrebačkom adventu punim plućima. Prošle godine smo se također našli u ovoj dvorani hotela Sheraton, međutim, gradonačelnik se sjeća, govorili smo pod maskama i uistinu je, evo, nakon dvije pandemijske godine vrijeme da se Zagreb tijekom 12. mjeseca opusti, razveseli i da ponovno uživamo u blagdanskom 12. mjesecu kao što smo to činili proteklih godina, odnosno godina prije same pandemije. Uz vas medije, čast mi je pozdraviti i našeg gradonačelnika, gospodina Tomaševića sa svim suradnicima. Jednako tako pozdravljam i moje današnje sugovornike, gospodina Žabo iz Croatia Airlinesa i gospođu Čerimagić iz Turkish Airlinesa i naravno sve naše partnere koji su danas sa nama na ovogodišnjem adventu. Evo, dakle, vrlo kratko, htjela bih vam uvodno samo dati par glavnih odrednica ovogodišnjeg zagrebačkog adventa. Dakle, kao što smo uvodno i čuli, zagrebački advent ove godine počinje 26.11. sa paljenjem prve adventske svijeće u 17 sati na glavnom gradskom trgu i trajaće zajedno sa novogodišnjim programima sve do 7.11.2023. godine. Dakle, puna 43 dana ove godine, bogati programi, uistinu sjajne i lokacije i sve što su naši partneri, zahvaljujem se unaprijed, pripremili za ovu godinu. Tako i govorim, rečenice koje su možda danas primjenjivije više nego onda kad je film izašao. Vremena su grozna i svašta se loše događa u svijetu, ali taj susret bliskih osoba koji vidim na aerodromu, ta ljubav mi dokazuje da itekako ima nade za sve i da je ljubav zaista svuda oko nas. To će nam dokazati i Advent Zagreb. Hvataju i nas dužnosnike. Lijep pozdrav svima, hvala što ste došli u ovako velikom broju. Već po interesu medija mi se čini da doista idemo prema adventu koji će ne samo zasjeti u punom sjaju u gradu Zagrebu, konačno nakon dvogodišnje stanke, nego će biti i bolje nego ikad. Znate da 2020. i 2021. godine smo imali pandemiju, imali smo i 20. potres, tako da je to itekako utjecalo na koncept adventa. I u tom smislu rekli smo da je tada, prošle godine, bio jedan prijelazni advent i po novim pravilima, transparentnim, a iz druge strane, s obzirom na pandemijske uvjete, nismo mogli imati ga u punom kapacitetu kao što su to htjeli. Međutim, ove godine, u suradnji sa Turističkim zajednicom grada Zagreba i svim drugim partnerima, doista možemo reći da se advent u Zagrebu vraća u punom sjaju. U punom sjaju, rekao bih, kažem, bolje nego ikad. Ono što prije svega, osim više od 100 koncerata, možemo istaknuti jesu i neke nove lokacije, primjerice Trg Franje Tuđmana koji će imati posebice sadržaje za djecu. Ono što možemo svakako istaknuti su i neke druge lokacije poput Parka Grič i Stare Vlaške. Međutim, isto tako ono što nam je bilo bitno od početka jest da imamo kvalitetne sadržaje, da imamo kvalitetan program, ali u isto vrijeme da imamo i transparentnost kako bi nekako ono sve loše što se dešavalo, neke loše stvari koje su se vezale uz neke stvari vezane uz advent, kako bi bile, to je stvar prošlosti. 11. kao što sam rekla, paljenje prve svijeće u 17 sati, nakon toga se u 18 sati dižemo na Gornji grad, na plato Gradec, vraćamo se na klizalište na Tomislavovom trgu s otvorenjem u 18 sati i tradicionalno paljenje lampica na Zrinjevcu očekuje nas u 20 sati, uz naravno napomenu da se i sve ostale adventske lokacije u tome periodu otvaraju. Prošla bih brzo kroz adventske lokacije ove godine Gornjega i Donjega grada. Na Gornjem gradu lokacije koje će nuditi i ugostiteljske i suvenirske programe uz naravno zabavne programe su Plato Gradec koji sam već spomenula. Što je moguće bolji program na tim lokacijama i na temelju tog natječaja su izabrani organizatori manifestacija i zapravo kažem u tom smislu mislim da ćemo imati itekako kvalitetan program uz onaj program koji organizira sama Turistička zajednica grada Zagreba, te druge gradske brojne ustanove, posebice kulturne ustanove. U gradu uz spomenutu novu lokaciju koju ćemo urediti Park Grič, otvara se i muzej ikona na Gornjem gradu u muzeju Grkokatoličkog sjemeništa u Čirilometodskoj ulici.
Zatim Muzej grada Zagreba u kojoj će se zapravo organizirati radionice puhanja staklenih kuglica. Svi smo pozvani da sami sebi napravimo naše kuglice u Muzeju grada Zagreba i hvala na ovoj sjajnoj inicijativi.